Poštovani gledatelji, dobra večer. Pratite vijesti Mreže TV Zagreb. Nakon što je ugašen požar na zagrebačkom Jakuševcu, brojni se pitaju što je sve gorjelo u otpadu. Iz Nastavnog zavoda za javno zdravstvo dr. Andrija Štampar napominju da građani nisu u opasnosti, te da zrak nije zagađen, dok Udruga za zaštitu okoliša Resnik tvrdi da građani udišu onečišćeni zrak. Požar na Jakuševcu je ugašen, dim se slegnuo, ali dojmovi još uvijek nisu. Unatoč tome što odgovorni tvrde da je zrak čist, brojne građanske inicijative, pa tako i Udruga za zaštitu okoliša Resnik, smatraju da je zrak onečišćen. Udruga za zaštitu okoliša izražava svoju veliku zabrinutost i žaljenje zbog tog događaja koji se dogodio. To je ponajprije za stanovnike okolnih naselja, međutim to je posljedično vrlo problematično s aspekta zaštite okoliša i zdravlja i za cijeli grad Zagreb i šire. Naime, ovo nije prvi požar kojem svjedočimo u gradu Zagrebu. U udruzi smo se počeli pitati o uzrocima takvih požara koji se pojavljuju sporadično i koji su eto pokazali, unatoč diskutabilnim podacima koji su dostupni širokoj javnosti, da je prema podatku Zavoda za zaštitu zdravlja Andrija Štampar bilo velikih onečišćenja. Djelatnici Nastavnog zavoda za javno zdravstvo dr. Andrija Štampar izišli su na teren zbog onečišćenja i protekla dva dana provodili sustavna terenska mjerenja i kemijske analize. Rezultati su pokazali prisutnost razgranatih aldehida i ketona, te razgranatih ugljikovodika u malim količinama koji su inače prisutni u zraku. Iz Nastavnog zavoda za javno zdravstvo dr. Andrija Štampar javljaju da nema ugroze za ljudsko zdravlje. Požar je bio velik, normalno da imate visoko povećanu koncentraciju lebdećih čestica, međutim moramo znati da je zakon takav da nam pokazuje da ne smije biti više od 50 mikrograma po kubnom metru zraka lebdećih čestica na 35 dana u godini, odnosno prosjek godišnje ne smije biti više od 40 mikrograma po kubnom metru. Prema tome, s obzirom na sve to skupa, možemo reći da zaista zdravlje građana nije ugroženo. Normalno da ne preporučamo starijim i zbog ovog vremena izrazito vrućeg, ne preporučujemo ni maloj djeci da se, ali ko šeće malu djecu tu uz odlagalište smeća? Mislim da gotovo niko. Prema tome, nema nikakve ugroze za zdravlje. No ne slažu se svi s tim. Izmjerene su veličine od 400, 5 ili 6, znači po ovlaštenom zavodu za javno zdravstvo Andrija Štampar. To samo znači da te čestice da su nošene u nepoznatim smjerovima. Već godinu dana kvakoću zraka istražuje na području Novog Zagreba istok Mirela Mikić-Muha, koja je jako zabrinuta s nekvalitetom zraka, a pogotovo sada nakon požara. Nije gorio drveni otpad, gorio je glomazni otpad, gorilo je nešto što mi ostavljamo na ulicama, što Čistoća skupi i stavi na jednu hrpu. Ta hrpa je zapaljena, mi ne znamo što je izgorilo. Tražila sam da se mjere dioksini i to odgovor nisam dobila, to je ono što mene brine. Tražila sam i kao vijećnica i kao građanka da se izmjere dioksini i da mi znamo što smo udahnuli. Saznali smo iz prve ruke što stanovnici tog područja grada misle. Zašto jedan požar da bi stvarao paniku dugavljena? Ono se dešava, ali ne treba paniku stvarati. Ima i stručne osobe koje to smatram drže pod kontrolu. Kad je to buknulo, ljudi su trčali s biciklima, išli tamo blizu i sad se vjerojatno žale na tegobe. Ne? Ali mi, ja i susjedi koji tu živimo, nemamo nijakih problema. To je od prije, to smrdi već kako sam tu 40 godina. Uvijek kad promjena dođe vremena, smrdi, točno se osjeti ovdje sa Jakuševca gdje smrdi. Da... Građani Zagreba mogu provjeriti pravovremene informacije o stanju kvalitete zraka, vode i tla na internetskim stranicama Nastavnog zavoda za javno zdravstvo dr. Andrija Štampar u sklopu projekta Ekološka karta grada Zagreba. U Glinskoj gradskoj vijećnici potpisan je ugovor o sufinanciranju izvanrednog održavanja županijskih cesta na području grada Gline. Još jedan je to od ugovora temeljem kojeg Županijska uprava za ceste i jedinice lokalne samouprave zajednički u omjeru 50:50% sufinanciraju održavanje županijskih cesta na svom području. Po tom je modelu u protekle tri godine sanirano više od 150 km cesta. Potpisivanje ugovora o sufinanciranju izvanrednog održavanja županijskih cesta na području grada Gline
Nastavak je uspješne primjene modela sufinanciranja u omjeru 50:50% iz proračuna Županijske uprave za ceste i jedinica lokalne samouprave. Posebno je to značajno za grad Glinu koji je država više od 380 km vlastitih i više od 100 km županijskih cesta. Ovim potpisivanjem ugovora o modernizaciji cesta na području grada Gline dobit ćemo dio novih cesta gdje će evo, naši građani i gospodarstvenici moći lakše obavljati svoje djelatnosti, a naši stanovnici će lakše moći doći do samog središta grada. Radi se o izvanrednom održavanju dijela kolničkog zastora lokalne ceste 33032 u naselju Donja Bučica na području grada Gline. Ukupna duljina ove dionice koja će se obnavljati je 1100 metara. Radovi, procijenjena vrijednost samo ove dionice je 624.000 kuna. Druga dionica koja će biti sanirana je od groblja Mala Solna do Babića strane. Ukupne duljine 1050 metara. Procijenjena vrijednost ovih radova je 1.022.000 kuna. To su ceste dakle, koje nikada nisu bile asfaltirane na ovim područjima. Po prvi puta će biti presvučene asfaltom i to je nešto što je jako dobro za stanovništvo, za ljude koje tu žive. Ovim ugovorima planirano je do kraja godine saniranje više od 2 km prometnica. Po prvi puta u projekt saniranja jedne dionice ceste na glinskom području bit će uključeni i gospodarstvenici. A ona se odnosi na cestu kroz naselja Buzeta i ova cesta će se obnavljati u dužini od 6,1 km. Gospodarstvenici će osigurati 50% od potrebnih 2 milijuna kuna, a ŽUC i grad Glina po 25% svaki. Dakle, velika dionica koja će biti djelomično asfaltirana, a u ukupnoj dužini će biti promijenjen donji stroj, dakle gdje će gospodarstvenici Turković sanirati cijelu dionicu. Asfaltiranje će se izvesti u dužini otprilike oko 2,5 km. U prvoj fazi. Naravno, u drugoj fazi će to ići dalje. Plan županije je, ističe župan, da u nekoliko narednih godina asfaltirate obnovi sve županijske ceste. Grad Kutina nastavio je s opremanjem gradskih vatrogasaca. Ovog puta potpuno novim vozilom su se ponovili vatrogasci gradske javne vatrogasne postrojbe, kojima je grad nabavio vatrogasnu autocisternu. Za njenu nabavu grad je izdvojio preko 1 milijun kuna. Ključeve novog vozila kutinskim profesionalnim vatrogascima uručio je gradonačelnik Zlatko Babić. Javna vatrogasna postrojba grada Kutine bogatija je za još jedno i to potpuno novo vozilo. Riječ je o vatrogasnoj cisterni. Radi se o vatrogasnoj autocisterni, kapaciteta 10.000 litara vode, vatrogasne pumpe maksimalnog protoka 2200 litara u minuti, podvoze je Mercedes 2136 i vuča je 4x2 pogon. Pogon znači na jednoj osovini. Ostala oprema na kamionu se nalazi oprema za gašenje požara i za dobavu vode, budući nam autocisterna služi prvenstveno kao prateće vozilo. S obzirom da je rezervoar izrađen od materijala koji omogućava prijevoz pitke vode, u slučaju potrebe autocisterna će se koristiti i za tu svrhu. Ključeve vatrogasne autocisterne Kutinskoj javnoj vatrogasnoj postrojbi uručio gradonačelnik Zlatko Babić. Budući je grad nabavio vozilo. Grad Kutina je kupio ovu vatrogasnu cisternu, znači koja vrijedi 1.125.000 kuna. To je novo vozilo koje je proizvedeno evo samo za grad Kutinu i time smo htjeli poboljšati tehničku opremljenost naše profesionalne vatrogasne postrojbe. Ovo je sve dio onog plana koji smo napravili na početku ovog mandata, da u naredne 4 godine poboljšamo materijalnu opremljenost naših postrojba. Nabavom vatrogasne autocisterne za Kutinsku javnu vatrogasnu postrojbu zadovoljstvo je istaknuo i glavni vatrogasni zapovjednik Slavko Tucaković,
koji je nazočio njenoj primopredaji. Nabavka ovakve opreme sigurno znači jedan doprinos i još veću operativnu spremnost i mobilnost vatrogasne postrojbe grada Kutine, ali ne govorimo ovdje samo o požaru, nego i o prijevozu pitke vode opet za građane grada Kutine ili je to bude potrebno, zaista jedna velika, velika nadogradnja ove postrojbe. Jedna ovakva autocisterna kutinskim je vatrogasnim profesionalcima bila itekako potrebna. To vozilo je bilo potrebno i već niz godina unazad smo imali tu potrebu, no međutim mogućnosti su bile takve da jednostavno tu obvezu nismo mogli izvršiti. Na sreću, grad je sada financirao nabavu tog vozila, što je dio plana kojeg si je zadala vladajuća koalicija u Kutini, a to je da u svom mandatu poboljšaju materijalnu opremljenost svih vatrogasnih postrojbi na području grada, kako profesionalnih, tako i dobrovoljnih. Zagorski uzgajivači purana su potpisali ugovore preko kojih su ostvarili pravo na bespovratne potpore Krapinsko-zagorske županije po natječaju za potporu za poboljšanje uvjeta uzgoja zagorskog purana u 2019. godini. Pravo na potpore ostvarilo je 18 OPG-ova, a potpore će iskoristiti za kupnju opreme za valjanje malih purića te za kupnju materijala za ograđivanje prostora za ispašu i držanje. Krapinsko-zagorska županija je raspisala natječaj kojim pomaže uzgajivačima zagorskog purana da poboljšaju uvjete njihovog držanja i uzgoja. A radi se o opremi za valjanje i za ograđivanje samog prostora gdje oni borave. Za ovu mjeru smo osigurali u proračunu 100.000 kuna, ali smo prilikom dodjele potpore za sam uzgoj rekao sam da svi koji će se javiti na natječaj bez obzira na sredstva koja smo imali u pripremi, da će ta sredstva i dobiti. Na natječaj se prijavilo 18 uzgajivača, te je bilo potrebno povećati sredstva iz proračuna Krapinsko-zagorske županije. Vrijednost samih njihovih investicija bila takva da je potrebno bilo naši 60% vrijednosti 228.000 kuna. Donijeli smo odluku da povećamo sredstva za taj natječaj kako bi svi dobili sredstva. Jer smo na taj način nekako zaključili trogodišnji ciklus uzgoja i potpore zapravo uvjetima za uzgoj zagorskog purana. Ova trogodišnja mjera je polučila uspjeh jer je zagorski puran ponovno vraćen na zagorske livade, ali i na stolove restorana i ljudi koji žele uživati u purici s mlincima. I sada ćemo zajedno sa proizvođačima napraviti sljedeći trogodišnji jedan proces gdje želimo izaći sa zagorskim puranom na europsko tržište, s obzirom da smo već 2016. godine dobili europsku zaštitu, ali nismo jednostavno imali kritične količine s kojim bi mogli izaći na europsko tržište. Sad smo sigurni da ju imamo. Postavlja se pitanje zašto zagorskog purana nema u ljetnim mjesecima u ponudi zagorskih restorana. Postoji ciklus proizvodnje, naravno da se nekako proizvodnja zagorskog purana je u europskoj zaštiti starosti od 6 do 8 mjeseci. Naravno da u onim najvećim zimskim periodima nemate uzgoja i naravno da je ovo vrijeme teže. Znači, a svi nekako se baziraju proizvodnja uz Božić, znate da je to običaj i naravno da se onda proizvodnja nekako tempira u tom dijelu. Kako bi se moglo naći zagorskog purana i u ljetnim mjesecima, potrebno je povećati proizvodnju barem za 100%. Tu je vrlo važno koristiti najmoderniju tehnologiju dubokog smrzavanja o kojoj se ne gubi na kvaliteti proizvoda, jer zagorski puran nije za uzgoj u farmama. On mora ipak čupkati travu i rasti u prirodnom okolišu. 90. mališana vrtićke dobi s područja grada Novske novu će pedagošku godinu započeti u prostoru novo izgrađenog vrtića koji se nalazi na Ukladama. To je investicija teška gotovo 6 milijuna kuna koju su financijski pomogli mnogi. No ono što je najvažnije, realizacijom tog projekta Novska će napokon postati grad bez liste čekanja za upis djece u gradski vrtić. Novska će s početkom nove pedagoške godine 2019. na 2020. na svom području dobiti još jedan dječji vrtić koji je izgrađen u naselju Uklade. Mi smo svi doista radosni zato što dobivamo jedan novi objekt koji će po planu primiti cirka 90 djece ili točnije 89 djece.
Iskreno se nadamo da će sva djeca trenutno čiji roditelji imaju potrebu biti primljeni, kako je pokazala lista upisa u petom mjesecu, no nekih vjerojatno potreba će biti i tijekom godine. U tom novom vrtiću bit će 5 odgojnih skupina, te će trebati zaposliti 10 novih odgajatelja, za koje se ravnateljica Novljanskog vrtića nada kako će ih uspjeti naći na tržištu rada. Zadovoljstvo skorim završetkom radova na novom vrtiću ne krije ni gradonačelnik Novske Marin Piletić. Imamo sreću da zaista broj djece, oni koji žele upisati dječji vrtić Radost, iz godine u godinu raste, a da mi evo iz godine u godinu smanjujemo listu čekanja i da ćemo sa pedagoškom godinom 2019-2020, ja se nadam, barem na neko kraće vrijeme ukinuti listu čekanja djece koja žele biti upisana u gradski vrtić. Novi vrtić na Ukladama u Novskoj zvaće se Stribor. To je modularni vrtić čiji primjer smo vidjeli na terenu u dječjem vrtiću u Rijeci, gdje smo išli sa projektantom. Doista je izgledalo dobro. Ja se nadam da će taka funkcionalnost objekta biti i ovdje. Mi se nadamo da ćemo sa 1.9. ili možda 9.9. kad počinje školska godina otpočeti rad u ovoj ustanovi. Djeca su sva primljena, obavljen je roditeljski sastanak za novu primljenu djecu. Izgradnjom vrtića Stribor na Ukladama Novska dobiva nekoliko stvari, podsjetio je gradonačelnik Piletić. Ovim objektom, dakle, Novska dobiva novi vrtić. Naš kvart Uklade dobivaju prvi javni objekt. Dobivamo jednu novu vizuru grada i dobivamo situaciju da niti jedan roditelj više neće strahovati da mu dijete ne bude upisano u dječji vrtić. Novi vrtić u Novskoj investicija vrijedna gotovo 6 milijuna kuna. U njeno financiranje uključili su se mnogi: Ministarstvo demografije, Ministarstvo regionalnog razvoja, Središnji državni ured za stambeno zbrinjavanje, INA, dok ostatak potrebnog iznosa financira sam grad Novska iz svog proračuna. U povodu 54. obljetnice smrti Josipa Vranekovića u vrijeme zatočeništva u Krašiću, blagopokojnog kardinala i zagrebačkog nadbiskupa Alojzija Stepinca, župnika i autora dnevnika Blaženikova sužanjstva, varaždinski biskup monsignor Josip Mrzljak blagoslovio je spomenbistu tog svećenika. Ujedno je održani susret svećenika i drugih crkvenih velikodostojnika rodom iz doline kardinala. Svake godine u vrijeme obljetnice smrti župnika Josipa Vranekovića, upravitelja župe Presvetog Trojstva Krašić u vrijeme sužanjstva blaženika Alojzija Stepinca u njezinom župnom dvoru, kamo su ga u kućni pritvor stavile jugokomunističke bolševičke vlasti, tu se na misi okupljaju svećenici i biskupi rodom iz toga kraja. Ovogodišnje misno slavlje predvodio je također porijeklom iz doline kardinala varaždinski biskup monsignor Josip Mrzljak. Kao životni suputnik blaženika Alojzija Stepinca u vrijeme njegova tamnovanja u Krašiću i sam župnik Vraneković trpio je maltretiranja i torture koje su provodili komunisti, tako da umire već u 43. godini života. On je tu neustrašivo propovjedao, govoreći istinu, pa i onda kada je to bilo možda opasno i bio je pozivan na razna saslušanja od tadašnjih komunističkih vlasti, jer se zaista nije bojao reći ono što je prava istina. Tako da kao dekan u Jaskanskom dekanatu je obilježio također neko svoje vrijeme, svoje službovanje ovdje u Krašiću. Cijelo vrijeme sužanjstva u Krašiću zagrebačkog kardinala i nadbiskupa Alojzija Stepinca pisao je dnevnik u kojemu su zabilježeni svi trenuci blaženikova života. Bilježići sve ono što je on s njim razgovarao, to su sada danas dragocjeni zapisi. A on je to zapisivao na večer, nakon često puta i nekog putovanja ili nekog rada negdje u poljoprivredi ili u pastoralnom radu, ali uza sve to našao uvijek na večer vremena da bi zapisao neke misli, neke razgovore koje je vodio kao pratitelj, kao onaj koji je zajedno s njime često bio u šetnji, koji je s njim razgovarao kod stola. Nije tada bilo nekih drugih sredstava komuniciranja koje bi ljudi možda odvelo, niti televizije, niti radija tako puno, bilo je nešto, novine malo. Čuvajući trajnu uspomenu na ovog vjernog pratitelja blaženika Alojzija Stepinca u dvorištu župnog dvora u Krašiću,
Spomen bistu župniku Vranekoviću otkrile su mlade krašičke župne aktivistice, a blagoslovio ju je monsinjor Josip Mrzljak. Autor Vranekovićeva poprsja je akademski kipar Vid Vučak. Sudionici ovih događaja u Krašiću zapalili su svijeće na njegovu spomeniku na groblju u Krašiću te se molili. Čuvanje i prezentacija starih zagorskih tradicijskih običaja važan su dio manifestacije pod nazivom Tak se negda pri nami delale, koja će se 13. godinu zaredom održavati ovog vikenda u Gotalovcu i Topličici u općini Budinšćina. Jedan od izvrsnih prikaza zagorske tradicije i starih običaja je manifestacija zabavno-sportsko-kulturnog karaktera Tak se negda pri nami delale, na kojoj će se uz glazbu, sport i bogati kulturni program prikazati niz starih težičkih poslova koje su svakodnevno obavljali naši očevi, bake i djedovi. Kad dođete u jedan zaseok gdje kroz dvorište teče potočić koji ima temperaturu vode od 18 stupnjeva koja se slijeva na mlin koji onda prolazi dalje kroz dvorište prek jednog mostića do jedne male mlakice gdje nastavi se dalje potočića, tamo se pere rublje onak na starinski način. Kad u tom samom dvorištu imate i kovača, kad tamo ljudi pile drva, kad vrše žito i sve ostale poslove na isti način kako su radili naši preci prije 100 godina, onda to jednostavno ne možete opisati, to ne možete dočarati s ovim sjajnim letkom, nego jednostavno morate doći i morate to doživjeti. Ljudi odjeveni u narodne nošnje ili u staro tradicijsko ruho prikazivat će običaje koji su se baš u Zagorju na takav način radili. A na radost najmlađih posjetitelja, 13. godinu za redom će se kroz igru prezentirati poslovi koji su nekada bili dio svakodnevnice. Za nas je najvažnija nedjelja, znači od 15 do 18 sati, istovremeno će se odvijati više aktivnosti. Tak smo se igrali, znači natjecanje i igra, kako smo se mi nekad ko mali igrali, skakanje u vrećama, voženje na starom drvenom ringišpilu, različite tradicijske radionice, nošenje jabuka među čelom i ostalo. Stari običaj i tradicija nisu strani pojam niti gradonačelniku Zagreba, koji će svojim dolaskom podržati ovu manifestaciju. Ja sam rođen u sličnom ili istom mjestu gdje se rulio kukuruz, gdje smo se odvarali pucama bacajući kukuruzu jedan na drugog. Ali dobro, mi nismo imali belu kukuruzu, nismo imali ovu žutu kukuruzu, ali tu nije ljubavi falilo. Tako da možda u subotu i nedjelju koja ljubav padne na konkretnom planu, u Gotalovcu i Budinšćini. Prema tome pozivam sve moje sugrađane na susret Tak se negda pri nami delale u Gotalovcu, općinu Budinšćina. Na manifestaciji će nastupiti ukupno 200 izvođača koji će posjetiteljima pokazati kako se pekla rakija, kako su se prešale jabuke, radili zagorski mlinci, peglalo na žar te kuhalo i peklo tradicijska zagorska jela. Osim domaćih posjetitelja, ovu manifestaciju će posjetiti i gosti iz Slovenije, Makedonije i Kosova. Ove godine ponovno vas očekuje nezaboravna zabava na Vidikovcu u Maksimiru. Manifestacija Luftanje traje do 14. rujna. Pripremili su bogat filmski i glazbeni program koji će upotpuniti ove vruće ljetne mjesece. Luftanje se održava drugu godinu za redom. Projektom se revitalizira Vidikovac kao mjesto društvenog okupljanja Zagrepčana i gostiju, a glazbeni i filmski programi Luftanja, Vidikovac i Maksimir ponovo postaju mjesto kulturnih događanja, te Vidikovac ponovo dobiva ulogu koju je imao u prošlosti grada. To je svaki vikend od 19 sati pa do 23 sata. Znači imamo film, odnosno nastup nekog benda ili DJ-a i nakon toga jedan od kultnih filmova. Otkrio nam je zašto su odabrali Vidikovac za ovu manifestaciju. Luftanje, htjeli smo iskoristiti ovu predivnu lokaciju Vidikovca, ovdje na Maksimiru i sam Maksimir i ovu ogromnu livadu na Maksimiru, jer smo htjeli da ljudi dožive tu atmosferu parka i noću, znači ne samo danu. Tako da smo prošle godine pokrenuli cijeli program Luftanja. Ove godine nastavljamo u sličnom stilu, radimo program sa kultnim filmovima. Napominje kako je zabava sigurno zagarantirana. Pa evo, svaki put, znači svaki vikend je Vidikovac i pun, ljudi se super zabave, donesu svoje dekice, imamo mi i naše, popiju piće, pojedu nešto i uživaju u filmovima. Ovo je idealno mjesto za uživanje po zvijezdama uz dobru glazbu i filmove. Došli smo do kraja današnjih vijesti, poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti. Ostanite s nama i pogledajte još i vremensku prognozu. Želim vam ugodnu večer.